jao onima koji zlo poglašavaju dobro, a dobro zlim. To si govorio! Je li istina što svjedoci govore? Pa gospodo, vi ste u ovoj areni ubojstvo proglasili umjetničkim djelom. Zacjepi, starče, uskoro ćeš progovarati lavovima u areni. O, Rimljani, dokle ćete progoniti ljude zbog vjere, rase i nacije? Ma čega se plašite, ako ste bogovi? Rekao sam dosta. Braćo ratnici, zapalite sve križeve u salonu. Neka car vidi kako neprijateljske utvrde gore. Pali! Pali! U križu je naša pobjeda i naša snaga. Iz ljubavi se Krist razapeo. Iz ljubavi ćemo i mi oprostiti vama, našim progoniteljima. Ljubav. Ona je prisutna. Aurelije, tebi je to nepoznato, jer tebe vode požude života, a mene duh. Kad tebe veliki inkvizitore progovara duh samouništenja. Tvoja revolucija je iluzija o jednakosti, boljem svijetu, pravdi i toleranciji. Ti si običan buntovnik koji mašta o slobodi za sve ljude, a nje nema. Nijedna civilizacija ne može opstati gradeći kule na plodovima smrti. Bog nije stvorio čovjeka da robuje, nego da raste u slobodi. Ali nažalost, on se tijekovima sapinje u jaram ropstva svojih strasti. Pa što ti imaš protiv strasti? Bez strasti ne bi bilo života. Ne bi bilo ni smrti. Jejki smo, poput Kaina i Abela. Dok jedan grabi posude gnjeva, drugi se hrani na bregu života.